Glavni odbor SDA podržao je odluku stranačkog predsjedništva o prekompoziciji vlasti i uspostavi nove parlamentarne većine. Legitimitet crpe iz pobjede na nedavnim lokalnim izborima. Stranka demokratske akcije sa izbornim legitimitetom najjače stranke nastavit će aktivnosti na konsolidaciji vlasti na svim nivoima, što za sobom povlači uspostavljanje novih ili prekompoziciju postojećih parlamentarnih većina. To se odnosi i na započetu rekonstrukciju vlade kantona Sarajevo. U narednih 10 dana bit će predložen njen novi sastav. U pobjedu svog mandatara su Ada Zeljkovića, aktuelnog direktora Toplana, u SDA čvrsto vjeruju. Mi mislimo da je on smanjio dugove Toplana i da on može sa svojim kapacitetom i onim što je pokazao voditi uspješno ovu novu vladu. A ja se nadam da će ga podržati svi oni koji su izglasali nepovjerenje ovoj dosadašnjoj vladi. Glavni odbor SDA zadužio je sve svoje načelnike da naprave programe rada i načine realizacije izbornih obećanja. No prije svega usvojena je i informacija o načinu djelovanja ove stranke u narednom periodu. Popis stanovništva, povratak i registracija povratnika, ustavne i druge reforme potrebne za euroatlantski put Bosne i Hercegovine i borba protiv kriminala i korupcije. Glavni odbor SDA zadužio je i ministre na svim nivoima vlasti da počnu raditi na izmjenama zakona o zdravstvenoj zaštiti i drugih zakona kako bi u potpunosti bila ostvarena puna prava povratnika ne samo u Federaciji već i u Republici Srpskoj. Iz ove stranke insistiraju i na popunjavanju praznih mjesta na funkcijama sudija u Ustavnom sudu Federacije Bosne i Hercegovine. Konsultacije predsjednika vodećih stranaka u Bosni i Hercegovini ukazuju na formiranje nove parlamentarne većine bez SDP-a. Sve će biti poznato u ponedjeljak, odnosno u utorak, kada će delegati u Domu naroda Bosne i Hercegovine glasati o smjeni ministara iz SDA, a u utorak zastupnici u zastupničkom domu o smjeni ministra vanjskih poslova Zlatka Lagumdžije. Kako sada stvari stoje, Lagumdžija će biti smijenjen, a već se traži njegova zamjena, kao i zamjena za njegovog kolegu Damira Hadžića. Nakon vjerovatnije smjene ministara iz SDP-a, dva su modela za rekonstrukciju vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Prvi, da stranke koje će činiti vijeće ministara zadrže svoje trenutne resore i ministre, a da SDP-ova upražnjena mjesta popune kadrovi SDA i stranke za Bosnu i Hercegovinu, kako stvari sada stoje novog partnera SDA. U tom slučaju, Ministarstvo vanjskih poslova pripalo bi SDA, a najbliži ovoj poziciji je Senad Šepić, bivši zamjenik ministra civilnih poslova i potpredsjednik ove stranke. Ministarstvo komunikacije i prometa BiH u tom slučaju pripalo bi stranci za Bosnu i Hercegovinu. Oni imaju dva kandidata, aktuelni predsjednik Amer Jerlagić te član predsjedništva ove stranke Besim Imamović, obojica inženjeri elektrotehnike. Drugi model, poznat od ranije i o njemu se pregovara već nekoliko mjeseci. Milorad Dodik, predsjednik SNSD-a do formiranja vijeća ministara BiH, insistirao je da mjesto šefa BiH diplomatije pripadne njegovoj stranci. Ukoliko se ovaj model primjeni, Ana Trišić-Babić poziciju zamjenice ministra vanjskih poslova zamijenila bi ministarskom foteljom. Budući da je ovaj resor do sada pripadao Bošnjacima, a u novoj prekompoziciji vlasti pripao bi SNSD-u, jasno je da bi Dodik nešto morao ponuditi kao kompenzaciju. Sulejman Tihić, predsjednik SDA, već od ranije želi ministarstvo financija. Novi državni ministar financija mogao bi biti Fuad Kasumović, dugogodišnji zamjenik ministra financija BiH. Ponedjeljak će dati odgovore na sva pitanja. Ukoliko stranke iz RS-a glasaju protiv smjene dva ministra i jednog zamjenika iz SDA, onda je jasno da u utorak Zlatko Lagumdžija i njegov kolega Denis Bećirović napuštaju vladajuću strukturu.